Razgovor s povodom. Dragi naši slušatelji, imamo drago goste kod nas u studiju. Već je prošla godina dana kad smo zadnji put se družili i pozivali vas da dođete na jednu fantastičnu sportsku manifestaciju. To je Papuk Track and Trail, a s nama je opet predsjednik sportsko-rekreacijskog kluba Baraber Extreme Team iz Belišća, Angel Milišić-Zečević. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, Danijela, tebi i svim slušateljima Radija Laganini. Evo, prošla već godina dana. Prođe godina dok se okrenemo. Da. Hoće li biti onda nekakvih promjena ove godine na Papuk Track and Trailu, odnosno što očekuje sve one koji se prijave, a što očekuje sve one koji će možda doći kao podrška, kao navijači, kao posjetitelji? Pa kao i prethodne tri godine, evo i ove godine ćemo isto spojiti dvije općine, općinu Kaptol i općinu Velika. Općinu Kaptol i općinu Velika spojit ćemo sa ove dvije kategorije, Active i Challenger, dok će Light kategorija startat u Velikoj i imat će isto kao i ove dvije kategorije cilj u Velikoj. Evo, do kad se natjecatelji mogu prijaviti, da tako kažem, i što ih očekuje ako to urade na vrijeme i mogu li se uopće prijaviti na sam dan trke? Prijave su do 15.11. za puni startni paket. Nakon 15.11. na 2-3 dana ćemo zatvoriti prijave da možemo to sve provesti. Inače ćemo ponovno otvoriti prijave do dan 2 pred utreku i na sami dan utreke neće biti prijava. Evo, što znači puni startni paket? Što ste onda lijepo ga pripremili u njemu? Pa evo, ove godine uvijek se trudimo da nešto drugo pripremimo ovim natjecateljima, pa smo ove godine odlučili u startni paket staviti jedan lijepi šuškavac onako sa logom utrke i naravno od ovih sponzorskih stvari što svake godine dobijemo, to isto će nadopuniti startni paket. Dakle, Papuk Track and Trail je 23. studenog. Kad naši natjecatelji obave što trebaju obaviti, što ih očekuje u večernjim satima? Pa kao i svake godine, tako i ove godine Papuk Trek je ujedno i zadnje kolo Trekking Lige Hrvatske. Na večer imamo naš after party na kojem imamo proglašenje lige, a nakon proglašenja lige ide tradicionalno uvijek nekakav party, glazba, zezancija, druženje, a ove godine smo taj party uveličali sa još jednim osim rock benda koji svake godine svira. Eto, ove godine će nam nastupiti čuveni vatrogasci. Već na vašim Facebook stranicama vrlo ste aktivni, na društvenim mrežama pozivi su upućeni onako maksimalno i od samih vatrogasaca i od vas i već je onako veliki interes i za after party. Pa kako čujemo, da, interes je veliki i od ponedjeljka 4.11. će biti i ulaznice u prodaji za sve ljude koji neće nastupiti u trci Papuk Trek i Trail. Ulaznice će moći nabaviti u turističkoj zajednici Zlatni Papuk i u restoranu Čičamata. Upravo s osnivanjem zapravo Zlatnog Papuka vi ste i dobili tu ideju da spojite nekoliko općina, s obzirom da Zlatni Papuk pokriva područje 4 općine. Nekad davno Papuk Trek and Trail je bio isključivo onako na području općine Velika. Pa jel možemo malo onako našim slušateljima dočarati koliko je sad to već duga tradicija ove velike sportske manifestacije? Ove godine je 13. po redu već Papuk Trek, 8. godina kako smo u Velikoj, 3. godina kako evo već spajamo općinu Kaptol i općinu Velika, tako da evo, idemo i nadamo se da ćemo još dugo, dugo ostati u Velikoj. Jel ima nekakvih promjena što se tiče staza ove godine ili ćete onako pratiti onaj utabani put od prošle godine? Malo ćemo izmijeniti ovaj Active i Challenger, bit će star kao i prošle i pretprošle u Kaptolu, ali ćemo je, dobar dio staze ćemo izmijeniti. Kakva je situacija na Papuku? Evo, snijamo emisiju odmah nakon posjete Papuku. Situacija na Papuku je predivna, šuma je predivna, pa pokazat ću vam slike pa ćete vidjeti kako je. Dakle, evo, naši slušatelji trebaju zapratiti Facebook stranicu sportsko-rekreacijskog kluba Baraber Extreme Team. Evo, nadam se da će i vrijeme poslušiti, iako evo, naši sportaši su navikli zapravo i na sve vremenske prilike, odnosno neprilike. Tako je, da, evo, prošle godine nakon dobrih 7 godina. Nismo imali snijega, svake godine je bilo predivno na Papuku, svaki dan na dan utrke je bilo 15 do 18 stupnjeva. Evo, prošle godine nas je probudio ujutro snijeg i na samoj utrci kad su natjecatelji bili u najvišim ovim točkama Papuka, uhvatila ih je snježna mećava, tako da evo, ne možemo ništa točno prognozirati šta nas čeka, ali kako bude, bit će. Sve su to čari sporta zapravo. Tako je, da. Jel treba motivirati ljude da se prijavljuju, jeste li zadovoljni s dosadašnjim prijavama ili? Pa evo, da budem iskren, nikad u ovo vrijeme nismo imali 300 natjecatelja prijavljenih. Uvijek je bilo tu oko 100-tinjak, pa se onom tjedan do 10 dana pred utrku svi prijavljuju. S obzirom da ih je sad već
300. Ja vjerujem da će ova godina biti možda čak do ove covidne godine kad smo imali 1000 natjecatelja, vjerujem da će biti opet rekordna godina. Još nešto možete poručiti našim slušateljima, pozvati ih još jednom da dođu, mogu biti, kao što sam rekla, i posjetitelji, mogu biti navijači, podrška je uvijek dobro došla. Tako je, da, evo, pozivam sve zaljubljenike u bilo kakav vid rekreacije, znači ne mora to biti baš trčanje, tko voli hodanje može doći hodati, a utrka se uopće ne mora trčati, znači možete doći cijelu utrku prehodati, tako da evo pozivam sve koji vole nekakav vid rekreacije da dođu i prijave se na utrku, sve prijave su na štoperica.hr ili na našoj web ili Facebook stranici mogu naći. Druga stvar, ko ne voli evo, trčanje ili hodanje, nek dođe podržati natjecatelje, imamo uvijek lijepo druženje tokom dana, a evo ko ne voli ni taj dio, a voli možda ovaj dio za fešte, kako smo rekli, evo najveće su vatrogasci, nek dođu i nek se zabave u tom vidu. Evo, impresivno je vidjeti trkač, uvijek se starta ispred Kaštela, to sam naučila u Kaptolu, obično ono kažemo stari grad, i to je onako jedan lijep prizor kad se oni svi okupe, pa onda ispratimo jedne, pa ispratimo druge, pa onda se svi lijepo nađemo u Velikoj. Jel hodogram već onako pripremljen, točno se zna kad što započinje ili to trebamo pratiti pa ćemo znati na vrijeme putem vaših društvenih mreža, web stranice? Pripremljeno je već sve, znači u petak ćemo napraviti navečer od 20 sati do 22 za sve te koji dođu dan prije prijave. Na sami dan utrke challenger kategorija, ova najduža od 32 km će startati u 9 sati, aktiv kategorija će startati u 10 sati i ova light kategorija iz Velike će startati u 11 sati. Dakle, dođimo u subotu 23. studenog i isplanirajmo si onako jedan cijeli dan provesti na području naše Velike, našeg Papuka. Upravo tako. Hvala vama. Razgovor s povodom.